prijatelji, dragi gledatelji, iskreno vas salamimo iz Gunje, iz Republike Hrvatske. Kao što je poznato, jer u Gunje se nalazi najstarija džamija sa monarom u Republici Hrvatskoj. Otvorena je već davne 1959. godine, tako da smo prošle godine u 9. mjesecu obilježili njenu 50. obljetnicu djelovanja i rada. Iako se nalazimo na granici sa Bosnom i Hercegovinom, odnosno nas od Brčkog, grada Brčkog, dijeli ili spaja samo most na rijeci Savi i mi smo praktički bili na prvoj crti bojišnice, naša džamija za vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovini i Hrvatsku niti jedan namaz nije niti kratila, a kamo ni preskočila. Međutim, kao što je poznato, 2017. godine dogodio se poznati potop ili poplava koja je zadesila Gunju i okolinu, tako da je u našoj džamiji u to vrijeme bilo u samom mihrabu 186 cm vode. Voda se zadržala oko 20 dana i tada je naša džamija prvi put na jedno vrijeme prestala sa radom. Također, evo ovih dana smo svjedoci ove pandemije korone, virusa korona i tako da i ovaj put odlukom vlade Republike Hrvatske, odlukom organa Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, odnosno Mešijata Islamske zajednice u Zagrebu, od zabrane javne okupljanja, ova naša džamija i ovaj put je praktički zatvorena i van funkcije. Mi se nadamo da će ovo brzo proći i imamo puno povjerenje u naše nadležne organe, a s druge strane narod je prilično discipliniran, poštuju odluke i mi, hvala Bogu, nemamo niti jednu osobu zaraženu u našoj neposrednoj blizini. Na nama ostaje da iz ove činjenice pokušamo da izvučemo pouku i poruku, da je izvučemo, da je pročitamo i razumimo. A do tada, iskreno vas salamim iz Gunje.